Dobili smo upit vezano za zadatak broj 26 iz jedne zbirke, a zadatak glasi ovako. Tijelo početne brzine 2 metra po sekundi ubrzava stalnom akceleracijom i nakon što prijeđe određeni put postigne brzinu od 8 metara po sekundi. Kolika je brzina tijela na polovini tog puta? Ok, idemo na prvo izvaditi podatke što imamo. Znači, nacrtala sam si ovo osnovno što imam. To znači imamo jednoliko ubrzano gibanje sa početnom brzinom, V0, koja iznosi 2 metra po sekundi. I znamo konačnu brzinu nakon određenog puta, a ovaj tu dio je put S. I da konačna brzina iznosi 8 metara po sekundi. Znamo da je akceleracija konstantna. I sad nas pita koliko iznosi brzina na polovici prijeđenog puta. Znači ovdje zapravo imamo tri nepoznanice. Akceleraciju, znamo da je konstantna, ali ne znamo iznos. Put i pitanje brzine nakon polovice puta. Koristit ćemo osnovnu formulu. Brzina na kvadrat je početna brzina na kvadrat plus 2 puta akceleracija puta prijeđeni put. Ja ću prvo iz prvih podataka izraziti akceleraciju. Idemo uvrstiti ono što imamo. Znam da mi je konačna brzina za ukupno prijeđeni put S 8, pa uvrštavam. Mjesto početne brzine pišem 2 na kvadrat plus 2 puta A puta S. Izračunamo. 8 na kvadrat 64, 2 na kvadrat je 4 plus 2 puta A S. Znači, 64 manje 4 je 2AS. Dobili smo 60, je jednako 2AS, mogu sve podijeliti sa 2 i dobijem da je umnožak akceleracije i ukupnog prijeđenog puta 30. Sad ću iz toga izraziti akceleraciju, A je 30 kroz S. Istu formulu koristim sa novim podacima, znači akceleracija mi je 30 kroz S. S1 je jedna polovina S-a, pita nas V1, je upitnik, s time da znamo isto da je početna brzina i dalje 2 metra po sekundi. Ubacimo u opet našu osnovnu formulu, koja glasi V na kvadrat jednako je V0 na kvadrat plus 2AS, ali ovdje će biti 2AS1, ovdje ću označiti kao V1 i ubacim podatke koje imam. V1 na kvadrat je 2 na kvadrat plus 2 puta, mjesto akceleracije pišem 30 kroz S, puta mjesto S1 pišem jedna polovina S-a. Da nam se bolje vidi, malo ću si označiti, znači mjesto S1, pisat ću ovaj izraz, da vidite gdje ubacujem, okay. Mjesto akceleracije, a znamo da je akceleracija ovo, na ovaj način smo dobili, odnosno ovdje. Pisat ću 30 kroz S. E sad, čisto matematički skratimo dvojku i dvojku, S i S, i dobili smo V1 na kvadrat je 4 plus 30. Ok? Znači, V1 na kvadrat je 34. Riješimo se korijena, znači V1 je korijen iz 34, ubacimo u kalkulator i izračunamo da je korijen iz 34 5.83 metara kroz sekundu. Ovaj metar kroz sekundu možete zapisati kao metar sekunde na minus prvu. Evo, i to je rješenje tog zadatka. Tu se nismo rješavali korijena, nek smo se rješavali kvadrata, ali to je bio lapsus. Ok, dakle to je to. Još puno zadataka na ovu temu imate u našim zbirkama potpuno riješenih zadataka, a više o tome imate na našoj web stranici. Ovo je bio malo teži zadatak.